To su isto prostore stvari, ali smo ih izvukli iz prašine, baš ovaj zadnji Greenpeace. Jer ovo je ipak sreća prigoda, ne? Kaj je sljedeća stvar? I Atomic War. To je toliko stvar da se niko ne sjeća, nije bitno, ali poslušajte. Lažeš! Sad imamo još jednu stvar za kraj.